Dobro došli nazad, mi idemo odmah po Dalmacije, odnosno Splita, idemo do naše reporterke Vesele Šegvić, a Vesela nastavlja istraživati temu i imati sugovornike na temu energetskog paketa mjera pomoći koji se u slučaju Dalmacije pokazuje nedovoljnim, budući da se Dalmatinci griju na struju i troše više nego što je vlada rekla da je limit za nižu cijenu. Vesela, dakle, što se očekuje, kako će Dalmatinci proći zimu ako neće imati korist od ovog vladinog paketa pomoći? Tako je, Iva, stručnjaci upozoravaju kako ovaj vladin paket mjera u iznosu od 21 milijardu kuna ukupno, a s posebnim naglaskom na uštedu na cijenama energenata kako bi građani, ali i gospodarstvenici što manje bili dotaknuti sa ovim poskupljenjima. Reagirali su brojni stručnjaci, kažu kako ova mjera nije dovoljna, barem što se tiče električne energije ovdje po pitanju Dalmacije, i kažu kako su zapravo Dalmaciju po pitanju energenata u nekoj mjeri iz zanemarili. O tome danas pričamo i sa profesorom na Ekonomskom fakultetu u Splitu, gospodinom Željkom Garačom. Gospodine Garača, dobar vam dan. Dobar dan. Evo, za početak, u Dalmaciji nema, dakle, ne grijemo se na prirodni plin, nemamo niti toplane. Stručnjaci kažu zapravo kako vlada ovim mjerama nije dovoljno dotakla Dalmatince koji u velikoj mjeri koriste električnu energiju. Je li to doista tako? Pa to je doista tako. Kada bi promatrali samo paket koji se odnosi na električnu energiju, onda bi ova mjera mogla nekako proći. Ali ako je promatramo u kontekstu cijelog energetskog paketa, onda se može blago reći da je ona nepotrebno nepravedna. Neki to tumače i kao kažnjavanje ljudi u Dalmaciji koji su prisiljeni grijati se uglavnom na električnu energiju. Ja ne bi bio tako strog, ali da je nepromišljena dovoljno, to sigurno stoji. Što su mogli učiniti dodatno po tom pitanju iz vlade? Pa ako bi sve ostalo isto, s obzirom da količinu koja bi se eventualno trebala dodatno odobriti kao pomoć vlade, trebalo je barem ovu donju granicu od 2500 kW podignuti recimo na 5000 kW. 2500 kW je ona potrošnja koju će jedno prosječno domaćinstvo potrošiti bez grijanja, a to znači da će ukupno grijanje u ovoj narednoj sezoni zapravo ići po onoj većoj tarifi. A to znači da će računi pojedine, kažem, prosječne obitelji za električnu energiju rasti od 20 pa i do 40%, jer sada u okviru toga da se ljudi griju na struju, da tako kažem, postoje oni koji se griju na klasični način, grijalica, etažna grijanja i slično, a postoje oni koji se griju na klimu. Oni koji se griju na klima uređaje, ti će proći relativno bolje, ali će i njima računi ići gore barem 20% u odnosu na onu potrošnju koju su imali. Ta veća potrošnja će sigurno uvjetovati da će već mnogo ljudi fizički štediti energiju, grijati manje prostorija i tako dalje, pa možda konačna cifra povećanja neće biti ovih 20 ili 40%, jer će se dio toga kompenzirati manjom potrošnjom. Može li dijelom biti spas podneblje i klima u kojoj živimo? Ona je Bogom dana, da tako kažem. Međutim, ona je već ugrađena u sve ono što smo do sad imali, u način potrošnje, u način grijanja. Da nemamo ovu klimu, ne bi se mi grijali na električnu energiju, imali bi toplane, imali bi vjerojatno i puno više plina koji je tu, ali problem je naknadno ugrađivati plin u stambene zgrade. Tako da se uzdamo u blagu zimu, da bude što više sunca, i to će donekle ublažiti situaciju. Veliki ovo udar i na HEP. HEP će dosta toga morati prebaciti na sebe. Što vi mislite, hoće li HEP to izdržati? To je točno. Ono što malo buni, radi se s jedne strane o tome da je vlada rekla da je to njen paket mjera, a zapravo najveći dio tog paketa je prebačen na HEP. S obzirom da je HEP državna firma, on će izdržati, možda će biti u gubitku, ali onda vlada to može na neki način kompenzirati, sanirati te gubitke, jer se radi o općem interesu. Tako da za sudbinu HEP-a kao HEP-a ne treba brinuti, možda će pasti njegove investicije, ali sve skupa to je jedan
primjeren način. Premda je možda trebalo napraviti jedan bolji kompromis između drugih oblika energije, ipak je trebalo barem malo povisiti i toplinsku energiju, gdje je HEP opet glavni dobavljač, pa čak mislim da je trebalo lagano povisiti cijenu plina, a da onda cijena struje ide po nekom manjem poskupljenju. Gledajući ove nove mjere i cijeli ovaj paket, kakvim ga vi ocjenjujete? Pa, generalno, vlada je morala pomoći, ja tu ne vidim nikakav problem. Problem je možda što govorimo o pomoći vlade, a zapravo najveći dio toga vlada je prevalila što na poduzetnike, proizvođače nekih poljoprivrednih proizvoda, što na HEP. Ono što će direktno ići iz proračuna znatno je manje od tih 21 milijardu. No, jedna takva pametna raspodjela je u principu dobra. Pitanje je da li je ona dovoljno izbalansirana. Ja bih to vjerovatno malo drugačije posložio iz ovoga što sam malo prije rekao, ali vlada naprosto mora ići i sa nekim mjerama koje su, ja bih rekao, populističke, politički oportune, koje nemaju mnogo ekonomskog učinka ili će još gore izazvati određeni nered na tržištu, ali oni se mogu lijepo hvaliti, snizili smo, zamrzili smo cijene, to što možda tih proizvoda neće biti, što će drugi na račun toga poskupiti, to su sada neke posljedice u kojima možemo nagađati. Evo, već ste spomenuli zamrzavanje cijena, to je moje iduće pitanje. Kakvim vi vidite to zamrzavanje cijena, vi kao ekonomist? Obično kažu to je neko vraćanje u socijalizam i tako dalje, to nema veze. Ovo je potpuno drugi sustav i mi se ne možemo vratiti u socijalizam. Tamo nije funkcioniralo zamrzavanje cijena, ovdje pogotovo ne može, jer je tržište otvoreno i vlada ne može kontrolirati cijene proizvoda tamo gdje ne kontrolira proizvodnju. Odnosno može kompenzirati na razne načine. S obzirom na vrlo ograničeni broj proizvoda kojima je cijena ograničena, mislim da će i proizvođači pa onda i trgovci vrlo brzo naći način da ponude sličan proizvod, a onda formiran po proizvoljnoj cijeni. Gospodine Garača, puno hvala na razgovoru. Hvala vama.